U Karlovcu će za koji trenutak početi 33. dan i piva, najveća i najdugotrajnija takva manifestacija u Hrvatskoj. Grad na četiri rijeke dobit će na nekoliko dana tako i petu rijeku piva. Tanja, ove godine dani piva u potpuno su novom ruhu. Po čemu se to razlikuje od onih proteklih godina? Za početak drugčije je lokacija održavanja dana piva nakon niza uglavnom bezuspješnih pokušaja i ideja o tome gdje bi se dani piva trebali održavati i kako bi oni trebali izgledati. Čini se da je pronađen pravi recept, barem tako kažu građani, ugostitelji, izlagači ovdje na danima piva s kojima sam malo prije razgovarala. Dakle, u svakom šancu bit će po jedna ovakva pozornica na otvorenom, na kojima će biti program i zabavni kulturni tijekom cijeloga dana. Glavnina će naravno biti na večer. Osim ovdje u središtu Karlovca, dani piva se održavaju iz rijeku Koranu. Na Fogenovom kupalištu postavljena je također jedna pozornica i novina je festivalski kamp za koji su mjesta razgrabljena tjednima unaprijed. Uz desnu obalu rijeke Korane ponovno je postavljen obrtnički sajam. Prvi su se put obrtnicima pridružili poljoprivrednici, tako da osim kulturnog i zabavnog karaktera, karlovački dani piva imaju i gospodarski karakter. Uostalom, to je manifestacija po kojoj je Karlovac najpoznatiji u svijetu, što ne čudi ako znamo da je prva pivovara ovdje osnovana sredinom 19. stoljeća podno staroga grada Dubovca u staru cestu Luizijanu. Evo za koji trenutak počet će svečano otvorenje uz vatru. Nakon toga nastupit će prljavo kazalište. Raspitajte se, ima povoljnih prijevoza, pogotovo vlakom iz Zagreba i okolice do Karlovca. Dođite idućih 5 dana u Karlovac. Čekamo vas!